Ova tema, znate vi koliko zadnjih 7 godina mislo mene u svijetu ljudi čuvar kad ime žrtvujete u radio-vizualnom programu. Neki ljudi su me htjeli čuvati, htjeli da zaradim novac, htjeli moje obitelji davat novaca, nisu. Koliko ljudi ste u svijetu ubio zato su htjeli biti moji čuvari, moji zaštitnici, jer su htjeli zaraditi. Na mene su htjeli zaraditi Evropljani i američki, mnogi su htjeli skrbiti u mojoj obitelji i dati mi novac i slično. Ali neko u Hrvatskoj je to uvijek blokirao, neko ko radi za lude Amerikance i valjda NATO i Space agenciju. Ali ste ubili neke ljude koji su trebali mene čuvati. U Afganistanu ubijeno 30 ljudi vrhunski koji su vjerojatno bili upleteni. Pa su ubijeni neki ljudi u Hrvatskoj, pa u Njemačkoj, pa u Austriji, pa u Italiji, pa u Srbiji, pa u Bosni. Znači svi ti što su htjeli na meni jednom zaraditi, davat mi novac, neko je to uvijek blokirao. Uvijek su morali gledat kako me jednog zlostavljaju, ponižavaju i slično. Znači niste samo bili moji određeni čuvara, nego ste ubili puno drugih ljudi koji su mi u životu htjeli priuštiti uspjeh i sreću, jer ima neko u toj Hrvatskoj poreću uvijek protiv moje sreće. Sumnjam da radi za nas u američku vojsku i Space agenciju, ali uglavnom ubili ste više ljudi nego što ste mislili, time što svi nećete da ja zaradim, počinili ste masovno ubojstvo.